Barjaktar, evo, ću po prvi puta reći i bitno je to za znati. Znači, Barjaktar ima sporazum i suradnju sa hrvatskim tvrtkama, ovdje u Hrvatskoj, na razvijanju modernijih, novih i učinkovitijih besposadnih bespilotnih letjelica. Iz tog razloga Barjaktar, koji sada prodaju 40 zemalja svijeta, ima i komponentu koju proizvodi Hrvatska država. I ta komponenta je bila razlog zbog čega smo se mi odlučili za Barjaktare, jer je to dio i naših proizvoda kojeg mi kupujemo i kojeg na kraju krajeva ćemo koristiti. Barjaktari su jedno od najboljih besposadnih letjelica koja se može koristiti i za izviđanje i za borbeno djelovanje i dosta se koristila i u ukrajinskom ratu, kao god u ruskoj agresiji na Ukrajinu, i dan danas se tamo koristi kao jedna od najpouzdanijih letjelica u smislu i izviđanja i naravno operativnog rada, špioniranja, naravno i borbenog djelovanja.